A zamjenik turskog premijera istaknuo je u intervjuu za Našu kuću kako očekuje vrlo konkretne rezultate od sastanka Bosna i Hercegovina, Srbija, Turska, najavljenog za svibanj. Najavio je gospodarski rast s našom zemljom, ali turski ulagači očekuju pojednostavljenje procedura za ulaganje. Sa turskim dopremijerom razgovarala Milica Vučetić. Gospodine Arnić, u maju bi se prema najavama trebao održati sastanak trilateralni Bosna i Hercegovina, Srbija, Turska. Kakva su očekivanja Turske? Bu üçlü toplantılara biz çok önem veriyoruz. Turska polaže veliki značaj trilateralnim susretima i na vrhu i na svakom drugom nivou. Do sada je održano 4 susreta na vrhu, 6 susreta na nivou ministara vanjskih poslova. I u temelju vanjske politike i diplomacije Republike Turske su dijalog i rješavanje pitanja regionalnih i svih drugih razgovorom. To je i razlog što su trilateralni susreti Turska, Bosna i Hercegovina, Republika Srbija ili Turska, Bosna i Hercegovina, Republika Hrvatska toliko važni i značajni za nas. Vjerujemo da će, i do sada smo imali uspješne sastanke na vrhu i na svim drugim nivoima. Mišljenja smo da će i ovaj kojeg smo vrlo odlučni organizirati u maju mjesecu, mišljenja smo i da će ovaj biti uspješan i da ćemo imati jako dobre konkretne rezultate od njega. Turski predsjednik najavio je privredni bum i eksploziju kada je riječ o saradnju između Srbije i Turske. Cilj je dostizanje trgovinske razmjene do pa i preko milijardu evra. Ali šta je sa Bosnom i Hercegovinom? Najčešće, nerijetko, zvaničnici vaše zemlje nazivaju naše građane braćom, ali ne vidi se toliko investicija ili se ne krije nezadovoljstvo da su one nedovoljne. U pravu ste, Turska je generalno u jednoj ekspanziji i što se tiče izvoza koji raste u sve zemlje svijeta u zadnjim godinama i što se tiče preduzetništva gdje je danas na tom polju druga u svijetu. Njezina i trgovinska razmjena i ekonomski odnosi sa Srbijom uopšte nema sumnje da će u periodu koji je pred nama bilježiti rast. Ali i onaj sa Bosnom i Hercegovinom će, nemamo sumnje, bilježiti također rast. Naša razmjena sa Bosnom i Hercegovinom je trenutno negdje oko $400 miliona vrijedi. Ali ne trebamo zaboraviti da koliko turska strana radi na tome da podstakne svoje privrednike i investitore da dođu i posluju, rade u Bosni i Hercegovini, i bosansko-hercegovačka strana treba sa svoje strane da uradi da ovdašnja okruženje bude prijemčivo i da bude povoljno za ovakvu saradnju i za ovakve investicije, što bi bilo pod brojem 1. Pod brojem 2 tu bi trebalo da postoji dobar pravni i zakonski okvir, jer kao što znate, privrednici žele znati pod kojim zakonskim uslovima i u kakvom okruženju će raditi. Bir an önce getirilmesini istiyoruz.